Odobren je projekt energetske obnove opće bolnice Dubrovnik. Dodijeljeni iznos bespovratnih sredstava za Dubrovačku bolnicu iznosi više od 7 milijuna eura. Bolnica Dubrovnik je formirala stručnu skupinu koja je razradila sve elemente projekta. Dobili smo koji su adekvatno i bodovani i sukladno tome smo na pragu potpisivanja ugovora o dodjeli bespovratnih 7,3 milijuna eura za projekt energetske obnove. Sljedeći korak je potpisivanje ugovora. Jasno, kontakt i komunikacija sa ostalim državnim tijelima i lokalnim tijelima. Bekić otkriva i što sve uključuje energetska obnova Dubrovačke bolnice. Solarnu elektranu i adaptaciju, odnosno novu fasadu zgrade, strojarske radove, znači nešto što će potpuno dati jedan novi suvremen izgled našoj ustanovi, jasno na koristi naših pacijenata i poboljšavanje uvjeta rada naših djelatnika. Iako je dodijeljeni iznos od velikog značaja, ravnatelj dodaje kako zapravo cijela vrijednost projekta iznosi puno više. Nije 7,3 milijuna eura, nego skoro oko 20 milijuna eura, tako da ostaje da se vidi što ćemo sa preostalim iznosom, na koji način ćemo njega naći. To je maksimalni iznos koji smo mogli dobiti i mislim da je to jako velika stvar i potvrda naše predanosti i kvalitete našeg rada kako bi se dobila ovakva jedna prilično visoka sredstva. Na poziv na dodjelu bespovratnih sredstava energetska obnova zgrada javnog sektora, Ministarstva prostornog uređenja, graditeljstva i državne imovine, bilo je prijavljeno više od 380 projektnih prijedloga. Svega za njih 30 donesena je odluka o financiranju, a u tom krugu našla se i Dubrovačka bolnica.